Assalamu alaikum i veliki pozdrav, evo nas u jednom novom predmetu, u jednoj novoj oblasti. Mi ovo snimamo što predmeta linarnih sistema automatskog upravljanja, pa evo tu sro normalno moram se. Zahvalit svome uvaženom profesoru, doktoru Naseru Prljači i asistentici Jasmina Mučić. Mučić, kako već? Zato sa ovo da snimamo s tim jednostavno, pa neće me toliko zamučiti. Najvjerovatno algebru blokova imao s onom upravo neću ni snimiti, jer sam sve do sad mislim snimio. Sve ostale oblasti sam snimio, eto ostavimo tu oblast šta vam fali vam. Malo da vi same to zavladate. Ovo je u sklopu, ovo se radi u više predmeta, različitih predmeta, zavisno smjera do smjera. Skoro svi ovo radi. Pa eto, hajde da ga i ja snim. Šta ću uzeti, krenut ću odmah raditi. Da, pronađem za ovaj mehanički sistem, napišem njegov matematički model i pronađem njegov analogni električni sistem primjenom direktne analogije. Normalno neću pisati modelovanje električnih sistema. Svim. Znači, mehaničke, fluidne i termičke ću odraditi, električne to vi mislim. Čuj to. Vidjet ćemo sada, također, ako ne zaboravim, objasnit ću kako direktno sa slike možete odrediti, na primjer, ekvivalentni električni sistem, analogni električni sistem. Ima direktna također i inverzna analogija. U linarnom sistemu automatskog upravljanja uopšte nismo koristili inverznu analogiju, mi jesmo tam na jednom predmetu. Zato se moram i zahvaliti asistentu Dino Bošnjaković na predmetu mehatronika i profesorima legendarnim. Jelimo najbolji doktor Mario Pedanović i doktor Mensur Kasa. Nismo to radili inverznu analogiju, ovdje ću samo direktnu analogiju, ostalo mislim. Jednostavno, najvažnije da vi znate ovaj napisati matematički model, kako se pišu matematički model, kasnije sve jednostavno. Pa hajmo, znači, mi ovdje imamo nekakav sistem, imamo masu 1, masu 2, na masu 2 djeluje nekakva sila, čim na masu 2 djeluje sila, znači masa 2 će se pomjerati. Smjer pomjeranja, znači tu smo pošto m2 sa x2, to je ovaj ovdje, mogli smo i kao v2 sa 1, mislim. Čim se ovo bude pomjeralo, s obzirom da je ovo povezano s ovim, ovo će pomjerati malo i ovu oprugu, tamo, pa će se masa 1 pomjerati u istom smjeru, normalno jer imamo samo jednu silu. Čim imamo ovdje, imamo nekakve amortizere, otpornost, različite ovo mogu biti uvesti otpornosti, samo se na ovaj način prestaje, na primjer trenje, ono kaj god krenete imate prestajanje trenja, elastična opruga i tako dalje. Sva što imamo, što znači svi ovi elementi će se suprotstavljati, stvaraju silu koja djeluju u suprotnom pravcu od kretanja mase. Pa hajmo prvo to označiti te sile. Imamo na primjer ovdje ovaj amortizer B2 koji je pričušćen za masu M2 i ovdje učušćen za neku čvrstu podlogu, da kažemo, tako je predstavljeno. Što znači samo njegova jednačina se piše kao B2 puta x2 s tačkom. x2 s tačka znači, mislim, izvod. Mi znamo brzina v jednako dx po dt, znači prvi izvod brzine, to je prvi izvod x-a prostorne koordinate je brzina. Pa x s tačkom, ovo nam je zapravo i brzina v2. Sada da označimo drugi. Ovdje ova opruga će se također protiviti protjecanju, znači stvorit će silu koja djeluje u suprotnom smjeru od kretanja mase m2, znači to je ovaj smjer, i njezina jednačina je kao jedan što množi bez izvoda, znači. A pogledaj, ta opruga je pričišćena između dvije tačke. Pa su, kada djeluje na masu m2, već utjecaj mislim ima x2, pa ide x2 minus x1. No međutim, također, i pošto će sila masa kretati, ova opruga će također djelovati u suprotnom smjeru, također od kretanja ovu, stvorit će silu
kao će suprostavljati kretanju, pa nije zadaća kao jedan jeste, pošto je sad sol za ovu masu, znači ide x1 minus x2. Već utjecaj ima sad ovo ovdje. Znači, na ovaj način x2 minus x1, x1 minus x2 se označava i zavisno od toga kad se nalazi opruga ili amortizer, svejedno samo bilo s tačkom, između dvije mase. Ovdje imamo samo pričičeno na ovo ovdje, što znači ovo će djelati je naša b1 puta x1 s tačkom, to jest izvodno. Imamo univerzalne, mislim, jednačine. Sve jednačine su istog tipa. Eto, na primjer, za mehanički sistem imamo, koristimo tu i tu jednačinu. Za fluidni, za termički, tu i tu jednačinu. Za mehanički sistem imamo drugi Newton zakon. Imamo masa puta ubrzanje, a ubrzanje je prvi izvor brzine, pa možemo pisati dv po dt. Da je jednako suma sve sile. Ili možemo pisati kao masa puta, a brzina je prvi izvod x, dx po dt, pa je ovaj ovdje izvod, to je drugi izvod, d2x po dt na kvadrat, da je jednako suma. Pa mi ovo pišemo m puta x dvije tačke. Jednako radi, uglavnom suma svi sila, gdje idemo smjer, ovaj, u smjeru kretanja mase. Ako je smjer sile ovaj isti, ovdje će sada, znači imamo masa puta dv po dt jednako suma f. Za fluidne sisteme ide kapacitet puta dh visina ili pritisak po dt je jednako suma q, protok svi tečnosti, i za termičke cdt po dt je jednako također suma q, gdje je ovo protok toplote, sve toplote koje ulaze i izlaze. Pogledajte, znači i za i također ovo za električni sistem je analogno, cdu c po dt je jednako suma. Sad ću ja. Pogledajte, tri potpuno različita sistema, no međutim svi opisani jednim te istim jednačinama. Na isti način su opisani. To vam govori o usklađenosti u svemiru. Sve opisano na isti oblik, potpuno jedan te isti oblik. A ponavljam, ovdje imamo dv po dt, to pišemo kao dx po d2x po dt. Pa idemo, za masu m2 pišemo m2 x2 s tačkom je jednako. E sad idemo, znači u ovom smjeru gledamo sve sile koje djeluju na masu m2. Na masu m2 prvo djeluje ova sila f od t neka. I ona djeluje u smjeru kretanja masu m2, pa ide plus f od t. Nakon toga na masu m2 djeluje sila b2 x2, no međutim u suprotnom smjeru, pa je to minus b2 x2 s tačkom. I također dijeli ovo ovdje, ali u suprotnom smjeru, pa je to minus k1, x2 minus x1. To je to što se tiče mase 1. Ajmo sada mase 2. Mase 1, m1, x1, s dvije tačke, nam je jedna. Šta ovdje šta djeluje? Djeluju dvije sile i obje su u suprotnom smjeru. Djeluje k1, sila k1, x1 minus x2, i minus b1 x. Uvijek sada kad ovdje imate, na primjer, dvije mase, sad ćemo mi tražiti električni sistem. I pogledajte, ovdje znači imate k1 x2 minus x1, ovdje imate k1 x1 minus x2. E vidjet ćemo sada kad budemo pravili analogni sistem. Analogni sistem, analogni električni onaj sistem, ovo će predstavljati struje. Vidjet ćemo kako. Određene struje. Struja teče uvijek od tačke većeg potencijala kad tačke nižeg potencijala. Tekućina, fluid teče također od tačke većeg potencijala, većeg pritiska do tačke nižeg potencijala, više visine, niže visine.
Toplota, od tačke veće temperature do tačke manje temperature, uvijek to. S obzirom da sila djeluje na masu m2x2, pogledajte, to znači i ova struja će teći od x2 ka x1. U tom smislu, vidjet ćemo to od u1 do u2. Sve ćemo tu vidjeti. Pa upravo iz tog razloga. Znači, ovo je stvarni smjer u kojem će teći. E, kada mi budemo pisali, znači da se ne bismo zbunili, pošto će naša struja teći u tom smjeru, ovdje znači izvlačimo mi, je ovdje je minus. A upravo pišemo sve ove članove, x1 minus x2 koji imaju, kao u kojem stvarnom smjeru teču, a to određuje ona masa na koju djeluje sila. Znači, stvarni smjer, znači pravimo ovakav oblik, k1, x2 minus x1 je na masu 2 teče to, a ovdje dobili smo to. Pa ovo ćemo upravo tako napisati. Znači, izvući ćemo ovdje minus ispred, da bi napisali x2 minus x1, pa taj minus i ovaj ovdje minus daće plus. Tako da ćemo dobiti k1. x2 minus x1. Sada ovo pišemo preko brzina. m2, x2, drugi izvod, možemo napisati kao d, prvi izvod brzine. dv2 pa dt. Ove prebacimo sve na jednu stranu, a f od t na jednu stranu, jer ova sila uzrokuje sve ostale sile. Pa tako sve prebacimo na jednu stranu, f od t ostavimo na drugoj strani. Pa će nam tako ovdje će nam biti b2 puta x2 izvod, to nam je brzina zapravo b2, plus k1. E, trebamo također i ovdje x2 zamijeniti sa brzinom. To radimo zato da bismo mogli koristiti analogiju između električnih i mehaničkih sistema. Nemamo analogiju za x, ali imamo analogiju za v, pa iz tog razloga sve ovo pišemo i izrazujemo preko v. E, da bi napravili, ukoliko imamo samo x1, ne može analogija V, treba nam ovaj s tačkom. Prvi izvod. Pa kako ćemo to uraditi? Pa lijepo fino napišem prvi izvod x1 s tačku. I integralnim, jer suprotno izvodu je integral. Integral poništava izvod. Na taj način nisam ništa promijenio. Pa iz tog razloga, znači ovo pišem kao plus k1 integral od x2 tačkom minus x1 s tačkom. To je V2 minus V1 dt. I to nam je jednako f od t. U redu, to nam je prvi sistem, drugi sistem imamo m1 dv1 dt. Ona zapravo ovdje, ona djeluje u ovom smjeru, no međutim, hajde. Na ovaj način preporučujem vam da označavate i ovako radite kao što sam već sve rekao. Svi oni moji izrazi nisu baš ni bili potpuno tačni, a... Kada ćete vidjeti? A ako ovo prebacim na lijevu stranu, bit će mi minus. Ovo sam prebacio upravo da bi napravio. Plus, plus, plus je jedna oko tome, plus, plus, svi pozitivni predznaci. Ovdje, ako bi ovo sada prebacio na lijevu stranu, bilo bi minus, pa neću, ostat ću ovdje, kao 1, x2, minus, i ovdje imamo b1, x1 s tačkom, znači ovdje će nam biti b1, v1, i to nam je jednako, kao 1, integral od v2 minus v1, dt. I sada samo iskoristim analogiju. Analogne veličine su masa je analogna sa kapacitetom, brzina je analogna sa naporom, sila F je analogna sa strujom nekim, strujnim izvorom IG. B je analogno sa 1 kroz R, K je analogno sa 1 kroz R. I sada samo uvrstim ovdje ove tačne i vidjet ću što će ja dobiti. Šta ćemo ovdje biti? Ovdje će biti C2, TU2, PDT, plus
B2 mi je 1 kroz R2, a B2 znači U2, B2 je 1 kroz R2, tako da dobijem U2 kroz R2, plus 1 kroz L1 integral U2 minus U1 dt, i to mi je jednako i g. Ovdje će biti C1 du1 po dt plus U1 kroz R1, to mi je jednako 1 kroz L1 integral U2 minus U1 po dt. Ovo proga sinus prostavlja nam 1, već ona ih tjera tamo. Ajmo sad. Znači, šta mi je ovo? C2 du2 po dt, šta mi to predstavlja? Pa s obzirom da mi je C, znači kapacitet, nešto kod kapaciteta. Lijepo fino, znao mi iz elektrotehnike da mi je struja kroz kondenzator IC jednako duc po dt. Znači prvi C duc po dt. Znači prvi izvod napona. I upravo ovo ovdje imam, znači ovo mi je struja kroz kondenzator. Znači IC2 plus U2 kroz R2 napon kroz otpor, to mi je struja kroz otpor. I R2 plus 1 kroz L1 ovonu integral napon, pa znam, znači ovo mi je za zavojnicu, koji ja izraz znam za zavojnicu? Znam napon na zavojnicu, UL je jednako LDIL po DT. Od ovdje ako ću DIL integralim da poništu izvod, tako da ću dobiti IL mi je jednako 1 kroz L kada L prijeđe vam, integral od UL dt. Što znači, ja ovdje imam 1 kroz L, 1 integral od nekog napona. Što znači, ovo mi je struja upravo kroz zamjenicu. I L1. E, vidjet ćemo što znači ovo U2 minus U1. I to mi je sve jednako i g. Također ovdje idemo, znači ovo nam je i C1 plus i L1, to mi je jednako i L1. I sada lijepo fino nacrtam analogni mehanički sistem. Imam sve što mi potrebno. A dok krećete, vi krenete od ovog izvora. Ja imam F od T neki sila, znači imamo neki strujni generator, imamo ovdje i G. E sad šta ovdje kaže? Kaže mi ova struja mi se grana na IL1 i ovdje vam uvijek napon ovaj U1 normalno. Minus plus ovaj U1 napon. E. A ovdje na kraju vam nam je minus plus U2 napon. U1 misli se znači u našem slučaju U2. Jer i g djeluje na masu m2, to je x2, pa je ono brzina v2, pa je napon u2. Ovdje nam kaže struja i g nam se grana na ic2, na ir2 i na il1. Pa kad će se ona granati? Pa ako je ovo tri elementa u seriji, ne grana se ista tečaj struja kroz svi njih. Ali kad će se granati? Pa ako su svi ovi spojeni paralelno. Međutim, sad ćemo vidjeti. Kod ovoga je važno gledati sada. Znači, i g grana se na ovo, znači, neki ovi elementi su spojeni paralelno, direktno, e. Da vidimo, C2, ono se direktno nalazi na naponu U2. Što znači, ono je paralelno. Imamo ovdje C2, vidite na napon je U2, jer ovo nam je taj napon U2. U redu. Zatim imamo struju IR2, i ona se direktno nalazi na napon U2, što znači, i ona je ovaj, paralelno. Ovo mi je R2. No međutim, IL1 nije direktno na napon U2, već se ono nalazi između napona U2 i napona U1. A ja stavit ću ovdje.
šta vam ima? Eto, aj na crtaču. I ovdje mi je, znači, ta zavalnica, nije paralelno, nije direktan napon, već između napona U1 i napona U2. Rekao smo na kraju napon U2, U2, U1, tako samo značio, mislim. Ajde. Ovo mi je, znači, evo. Sad idem na drugu jedanču. Sad mi kaže ova struja i L1, ovo mi je struja i L1. I ona se igrava na dvije struje, i R1 i C1. To znači da su i one spojene kao paralelno. E, gledamo sada i C1, je našan C1, D, U1 po DT, znači direktno je spojena na ovaj napon U1. To znači da je paralelno. Ovo mi je C1. I R1, U1, R1 direktno spojena na napon U1, znači i ona je paralelno. Da je ovo dvoje u seriji ne bi bilo direktno spojene na napon U2, U1. Znači, pa iz to razloga moraju paralelno, jel? Napon između ove dvije tačke, napon U1 i ovdje je napon između dvije tačke, isto napon U1. Znači, koji je paralelno i vezi napon su isti testura. Pa upravo i to smo i dobili, pa gledajte. U redu, imamo ovdje struju I i G, i ona mi se grana na I C2, grana mi se na I R2, i grana mi se na I L1. A upravo iz ovog razloga, s obzirom da mi imamo samo jedan izvor, znači struja, smjer te struje određuje smjer ovog, ovaj ovdje izvor. A ne može smjer struje biti ovakav kad izvor mi kaže mora ići struja malo, na osnovu smjera kad se grana. Jer je on jedini izvor, da smo imali više izvora po redu. Iz tog razloga, tamo ono kad smo računali, iz ovog ovdje izraza, ovdje bi bilo U1 minus U2. Tada bi neko mogao crtati smjer struje ovakav, no međutim to bi bio pogrešan smjer struje. Ovdje bi dobro suprotne preznamke. Ovdje, kada biste pisali jednačine, ovdje ne biste dobili, ovdje biste dobili ovaj, minus i L1, pa tako kad biste prebacili na desnu stranu dobili ste i C1 plus i R1 plus i L1 da je jednako nula. Ne biste dobili da nam se i L1 grana na ove ovdje. Ali to je samo greška bi bila, zato jer niste stavili stvarni pravi smjer, stavili ste suprotan smjer. Mora biti smjer od tačke većeg potencijala ka tački manjeg potencijala. Iz tog razloga ono kad sam vam govorio, znači uvijek zamijenite, stavite onaj smjer. Ovdje imam i C1 i ovdje imam i R1. A ovo mi je R. To je bilo to. Znači napon U2, U1. Ovdje plus minus u tačke većeg potencijala za tačke. Niži napon. Ovo mi U2 minus U1. Jer se nalazi između ova dva napona. Znači to je. Ajmo mi malo da analiziramo sada ovdje. Znači, masa i M2 je direktno na X2. To znači, masa M2 je direktno na napon U2. Ovdje imamo taj napon U2 koji određuje sula F od T, znači taj strujni generator. I ovdje nam predstavlja napon U2, znači početak. M2 je direktno na X2. Na ovaj amortizer i on je direktno na X2. Što znači, masa, pošto je M2, pošto je direktno na X2, ona će biti direktno na napon U2, to jest bit će paralelna. Hop, hop. Pošto je B2, direktno i ono vidite na X2, nije pričušćeno s jedne strane na masu 1, na masu 2, već direktno na ovdje X2, drugi kraj je učušćen. Znači ona je direktno na X2, što znači i ona će biti direktno na napon U2, to jest paralelna. E, K1, ona je između mase 1, mase 2, između x2 i x1. I upravo iz tog razloga ona se znači nalazi između napona U2 i napona U1. Znači ovdje u seriju između ovih paralelnih dvije. Nakon toga, M1 je direktno na x1. Normalno ono određuje taj napon U2. U1. Znači stavljamo ga paralelno. I također B1 je direktno na x1. Znači direktno je napon U1 i ono ide paralelno. Te na taj način, direktno, znači, određujemo
možemo odrediti ekvivalentni električni sistem. E, znači ima silu I, G od T. I, G, u redu. Ovdje mi je napon minus plus U2. E, ima masu M2, koliko god imate masu, uglavnom one su ovako paralelno. Imam M2, znači paralelno na U2. Znam analogno masan I analogno kapacitet. E. Imam amortizer, znam amortizer mi je analogan otpor I on je direktno na X2, znači na U2. To jest paralelna veza ide na U2. E. Kao jedan se nalazi između U2 I U1, između X2 I X1, znači ovdje ga crtam. Red. M1, odmah ga crtam paralelno kapacitet I crtam paralelno odmah. C1. Znači ovdje na napon minus plus U1. B1 je također direktno ovaj na X1, što znači onaj ovako paralelan. Ovo mi znači R1, ovo ovdje R2, ovo C2, I ovo ovdje L1. Ta način direktno se odredi ovaj ekvivalentno električno kolo. Da je ovdje, na primjer, bio još jedan amortizer I on bi se, znači, nalazi između ova dva kola. Znači, on bi išao ovdje paralelno jer se I on nalazi između dva kola. To je bilo to, hvala za gledanje, vidimo se kod ovdje u narednom.